Ja sjedim naprijed lijevo. Znači, jedno može sjesti naprijed desno i dvoje pozadnje. Ja ću naprijed, on će pozadnje. Onda vi proći tamo s druge strane. U stvari idemo svi sa druge strane. Pa će prvo dvoje koje idu pozadnje. Ja ću pozadnje kako je to. Ima jedan nazad, pa ako bude treba nek stavi. Super. Isto, znači ovdje nogom desnom, pa lijevom onda gore fino. Tako, evo nas od poraz. Ostavi sad mobitel da se vežemo, pa posle ćete imati vremena. Evo vam to. Snimaš. Tako to osjetiš, ko da te drži, a da nije nešto teško. Da. Evo sad ću ja zatvoriti. Kad zatvorim ova vrata, a ti ovo pricni do kraja. Kreni se mala. Mala, mala. Ode li se?
90 Romeo. We are ready for startup confirm, we still have a CTOT. Wizard 9 Yankee Romeo, still CTOT 0945. Earlier startup? Jesmo li spremni? Jesmo. Tako poprud. Sad ćete vidjeti kada... No, I'm asking which is the earliest time when we can start. Ovdje imamo ventilaciju. Earliest time for departure 0940, so you can arrange by then. Okay, please stand up already. We will be... if we don't get any better, then we will stand up at 35.